Unutrašnja toplina kuću pretvara u dom, ali pogledi ka vanjskom okruženju ono su što građevini diže vrijednost. Znaju to stručnjaci itekako dobro, ali sada ćemo znati svi, jer je vrijeme da toplinskom izolacijom dom učinimo još udobnijim, a račune za održavanje objekta još nižim. Staklo, to je velika površina koja prima i koja također oslobađa energiju, bilo toplo, hladno. Tako da treba voditi računa da li je to dvoslojno ili troslojno staklo, da između stakla se nalazi zrak. Zrak je jako dobar toplotni izolator. U posljednje vrijeme, u novije vrijeme, koristi se i argon koji se postavlja, znači ima još bolje karakteristike. Imamo i razne vrste premaza. To su nevidljivi premazi koji se nalaze na staklu koji nam pomažu u toj izolaciji. A prozori ne bi mogli stojati bez okvira. Zato je važno i o njima povesti računa. Dobro je znati da u moru aluminijskih, plastičnih i drvenih stručnjaci preporučuju ovi posljednji drvene okvire jer su dugotrajniji, obnovljivi i ekološki opravdani.